ako uzmeš da duša postoji od uvijek i za uvijek i da putuje, zašto putuje? Zato što želimo određene stvari. U ovome svijetu energije koja može promijeniti oblik, dato ti je da svojim duhom oblikuješ materiju, kako smo ono rekli malo prije, kao prividno počinjenog gospodara. Mm. Za jedno vrijeme da bi vidio tu svoju koncepciju, jel te ona vodi, di te vodi zapravo, jel te ona vodi, sad ću reći rič koju zloupotrebljeno, jel te ona vodi u ljubav? Jel te vodi da više voliš ili ne? Najbitnija su stvar odnosi, jer kroz njih se najviše daješ i najviše primaš. I, mislim, no, ako si voljen i ako voliš, to je tvoje zapravo blago i zapravo najčvršći dokaz svog postojanja.